I pozdrav jake vas lajeg like, i dobro došli u moj novi video, novi kripto kasino na radaru Spinarium, pošto je pubbet samo za hrvatsku Spinarium, video će biti za sve, za cijeli svijet. Brutalni, brutalni bonusi, e, dobro došli se također i promo kod Lave kao što vidite ovdje. Link za registraciju je BTV također prvi u opisu, prvi u komentarima, ali prije nego što krenemo, čisto da vas malo uputim, kripto kasino, mogući svi, svi mogući depoziti, svi mogući vedrovali dostupni, depozit je instant, vidrovali je do nekih sat vremena, ovisi koji volet koristite i kakve stvari koristite, tako da, dosta brzo, dosta efikasno također user interface predivan, prelijep, igra ima milion, tako da mi pišite u komentare na spinarijom vide što bi voljeli vidjeti, jer ja sam danas odlučio E, također da, samo da vam kažem, tu dok na stranicu gore na vrhu ćete imati promotion, meni se sad ne vidi jer mi je katan screen da mi bude lijepa scena, ali gore na vrhu imate promotions, tu možete upisati enter promo kod lavek i također pokupiti svoje bonuse, kao što vidite 200% bonusa do 1000 dolara i 100 free spinova sa promo kodom lavek. Mi danas, eh vidiš, meni je sad puklo. Ja sam danas htio, Pošto smo toliko puta na streamovima i na videima svi su stalno pisali kao aj malo crazy time, je malo crazy time-a. rekao, aj malo crazy time realno. Realno, je malo crazy time Crazy time. Prvi put na videu kod mene. E sad, tu treba pogoditi timing. 500 dolara balans, kao što vidimo. E, tu treba pogoditi timing, realno. I ovaj lik brija cijelo vrijeme. Moram si to pojačati jer ima zanimljivih e, brijača. Gle koliko nije bilo bonusa. Gle koliko nije bilo bonusa. Čekaj. Desetka to je 110. Ako ovo stavim, ovo ovaj je money back. Petica je money back. Desetka je mali profit i bonus je bonus. E sad, ne znam... Dobro, ovo ovaj je frajer prije sad neki Tour de France, ali ova je, ne znam sad koji bi bio optimalan bet. Peticu igram za cover, da mi vrati spin i naravno gađam bonus. Hoće ovo upast u peticu. oće, dobro, bit će money back. E, 60 za 60. Da, peticu igram za money back. Desetka mi je 50 dolara profita i bonus ko bonus. Šta upadne, upadne. E, nadamo se bonusu, nadamo se nekom multiplieru da čujemo ovog lužaka. Kaj će pričati, hoću baciti neki bonus prajer. Ne mi samo reći da ću ja sad noć prvi put snimati igrat Crazy Time, stari moj, i da... Da neće bit bonus, a je to je bila sada tragedija. <laughs> a ču frar, priča ko goblin! O, uu, ovaj se roka s nečim ljudi. Moram ga malo, malo ću ga mutat, malo ću ga mutat, ovaj se ovaj s se nečim roka. Tako <laughs> da dakle, ljudi, pišite mi sve moguće live gameove koje bi voljeli vidjeti slotove na spinariumu, ima apsolutno sve. Imali crazy time -a? Je li ovo prebrzo za crazy time ili je, je taman? Prebrzo je za crazy time. Jel ide do pačinkija? Ne ide do pačinkija. Daj, nemoj me sprdat. Ali ovo boli. Stari moj, malo sam ja možda pretjerao sa 60 dolara betom, a? Na 500 dolara balans. Možda bi ja trebao igrat po 5. Malo sam ga ja pretjerao, realno. 60 dolara, fulom 3 za redom, ode 180 dolara. Sad možemo i Blackjack Live. Moći ćemo napokon odigrati Blackjack Live. će video Blackjack Live. To bi čak mogo idući video biti malo da sprdamo dilere. Čisto malo da sprdamo dilere. Da vidimo kako će biti. Crazy Time na 3x. A ovo je presporo sporo. Do Crazy time ne ide nikad. Jel ide do ovog pačinkija? A ide preko... Deset! Deset! Bravo! Bravo, ok. To je koliko sad? 55. 55 za 30. A ah, da, sad je duplo manji profit, sad je 25 profita, ne. <laughs> moram imati ja upaljeno kog frajera, znači frajer je apsolutno prelud. Ali daj mora me pogoditi, taj je sad lagano vrijeme dok sam ja došao snimati video, sad je lagano vrijeme da baci evo pačinko. 5x, prvo gore, tu ovdje, pačinko, 5x, bum u pačinko i onda 500x. Come on. Čekaj, Čekaj! Isus ti je, odi do petice, barem vrati pare. E, ljudi, jel ja bi mislili da je ovo pre-recorded, da sam ja sad rekao kao, a je sad pačinko 5x i da upadne u pačinku. Ja bi sam za sebe mislio da je ovo pre-recorded, stari moj, znači, rekao, what the fuck, ja sam ja neka ono vraćara. Uh, what the fuck was that, kak je upo pačinko 5x? Ovaj je frar, nije normalan, Smiggles, Goblin, ja ne znam kaj priča on. Ja ne znam kaj on priča. Prvi sesion na Crazy Time. Vidio sam ga milion puta. I stalno sam htio probati, ali ona znam da je najveći skam. Jedinica na 2x. Uuu. Crazy Time neće biti. Ajde pa činko. Ajde pa Činko. Daj jedan bonus. Evo ga. Prejako. Ide 10. Dobro. Ajde dobro, bar ide 10 malo da malo da uzme malovice, ali daj neme sprdat, gled koliko spinova je prošlo bez bonusa. Mora pas neki bonus. Dobro, dosta desetki jedan, dva, tri desetke. Zanimljivo. I to man dok sam ja došao pale je jedna petica, dvije desetke. Pa nije loše šteta, kad sam onaj jedan spin jaki na 60, kad me je fulalo. i onda kad sam smanjio na pet, onda sam imao pogodak. Promašaj pogodak. Spinning. I believe it's been just spins. I coin flip 5x. Ima ih 1 2 3 4 coin flip. Crazy time. Crazy time. Crazy. Crazy time. A daj, nemoj srate. A baš se vidi da je prebrzo. A baš sere govno, Baš sere govno. Tako blizu još je coin flip na 5x. Blizu crazy time. a daj, memaj trollati bro. Bro, please stop trolling. Please stop trolling. E, sad ako me fula, uh, poduplaću sve bonuse. Mora upas bonus, gle ovo, koliko ih je tu? 2, 4, 6, 7 puta 3, 21 spin. I još nekih tu više nije, 25 spinova nije bilo bonusa. Pa oni moraju dat malo bonusa, ne bi bilo okej okay od njih da ne... Crazy time tricks! Please bro. A da, oće kit. Neće ni coin flip. Neće ni 5x. Oće 5x. Ajde, dobro. Money back. Čak puno petica i desetki, ono... Znam da sam znao gledat neka ono videa i streamove di... Di nije bilo petice i desetke po 20 spinova, a kamo li bonus? Ajmo sad. Još ćemo za pet pojačat Crazy Time. Vjerujem u Crazy Time. Crazy time na 5x. Jo, kak bi to bilo sočno. Ajde. Crazy time 3x. Pošteno. To je kod 1.45 dolara, realno. Isuse, ima ga. Ma nema ga, predaleko je. Ja sam mislio da će to ići malo brž. A jel bi mogao cash hunt upast? Ma mogao bi kitu upast cash hunt. Jaj, malo sam se nabrio, eh. A ja, malo sam se pre nabrio. Ne, ne, moram se vratit na 5 dolara bet. Jako ni 5 dolara nije malo za ovu igru bet. 5 dolara upadne 100x, to 100 je 500 dolara. Realno, to opće nije loš. Lask CF. Kaj je CF? To ne postoji. Aha, CF je coin flip, postoji. CT crazy time. I pačinko. I CH cash hunt. Nemoj dvojku na multiplayer, daj nebo ti retarde. Ne. Ide do ovog pačinkija. E, ovo ide u pačinki možda. Ovo ide, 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 ide. Ide, ide, u pačinki. Šteta kaj sam smanjio s 5 dolara na, sa 10 dolara na 5, ali prvi bonus moj na crazy time-u, pačinki! Ajmo pačinki, zabaci tu fake kuglicu. Taj fake svjetleći disk. Ajde. Ču ljudi pišu 200x, 200x. 3x, ajde k vragu. 5, 7, 15. Kaj? Najveći multiplier je 20x. Je me jebe neko. Je ovo neki skam? Daj koji skam, e gleda ovo ide u 3x direkt. Please any exit, least then. Bravo! Bravo, bravo! Moj pet, 30 dolara! Na za 20 na bonusu! Jao, majko mila, šta je ovo, ej? Moj prvi pačinko je Trix! so oh, my freaking god, man! What are you doing, brother? Oh, shit, pa daj neme, sprada! Frajer baci 3x pačinko. Ko prvo kakav je ono board? A samo 2x mogu je bar 10x dat. Mogu bi išći do coin flipa, realno. Ima, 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 ima. Aj. Aj, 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 aj. Aj, Ne znam se previše zaigrat na ovom sranju jer... Možda su na kolektingu. 5 dolara. Jel ovo možda zadnji bet ako fulam? Joj, daj ajde, sad sam stavio, ne znam. 12-12 na cash hunt i pačinko sam kao malo poja... Cash hunt, ajde please bro. Di je? Ma crazy kurac, ne crazy taj, ma da. Ma ne, zadnji spin. Zadnji spin, zadnji spin, zadnji spin, zadnji spin, zadnji spin. Zadnji spin, zadnji spin. Moramo staviti neke, mislio sam da ću nekim pogodit. Moramo staviti neke balance za neki slot ovdje, samo Gridi sam, otišao sam se dolara, crazy time, jo. Što uradi ovo, bro? molim te. Molim te, neki coin flip 5x i u coin flip. Desetka 10x. To je 100x. 100x! Buras. A daj, nemoj me zajabavati. To je 100x, pa to je soma i 200 dolara, aj. Pa to je soma 200 dolara da upadne 10. Ali ovo je bilo break, ovo je bila... A moram još jedan, 100 dolara ostavljam za zadnji video. Za zadnji video, za drugi video. Da probam, ne znam kaj ću probat, neke spinove malo. Možda sam trebao dva, možda sam trebao duplo manje odigrati, dva spina odigrati. A daj, nemoj jebati da je dalo desetku na 10x, 100x mogo mi je da desetku, e. Eh. Crazy time 3x. Ma ode preko crazy time-a, kurčina. Ovo će bar do coin flipa. Ne, ček, vidi, kočnicu kako radi. Ne, ne, ne smijem igrati ove live gameove, mogu jedino Blackjack. Ljudi moji, e, e, regajte se a, na spinarium, link je prvi u opisu, prvi u komentarima, promo kod LAVEG za ekstra bonusa. To je bilo sve u današnjem videu. Ja se nadam, da ste uživali, ako jeste like video, bacite sub. A mi se i u idućem klipu.